Lijepi pozdrav svima. U današnjem izlaganju govorit ću o jednom interesantnom omjeru između baza i kiselina, kojeg sam kao što vidite ovdje nazvala čarobnih 20:1. U čemu je važnost tog omjera i u čemu je čarobnost toga omjera, vjerujem da ćete naučiti i razumjeti nakon što poslušate ovo moje kratko izlaganje. Zato idemo na ploču gdje sam već napisala nama svima poznatu, dobro poznatu Henderson-Haselbachovu jednadžbu, koja kaže da pH neke otopine, u ovom našem slučaju sada pH tjelesnih tekućina, ovisi o logaritmu omjera baza, u našem slučaju hidrogen karbonata, i kiselina, koncentracije kiselina, u našem slučaju koncentracije fizikalno otopljenog ugljikovog dioksida. Ako u tu jednadžbu uvrstimo poznate normalne vrijednosti u našim tjelesnim tekućinama za te parametre, onda je to pH od 7,4 koji je normalni fiziološki pH, a za koncentraciju hidrogen karbonata znamo da ona iznosi u našim tjelesnim tekućinama, u izvanstaničnoj tekućini oko 24 milimola po litri, a koncentracija fizikalno otopljenog ugljikovog dioksida u izvanstaničnoj tekućini je oko 1,2 milimola po litri. Evo, dobili smo cjelovitu jednadžbu koju možemo vrlo lako na pamet izračunati. Ako pogledamo omjer 24/1,2, razriješimo taj omjer. Kada ga razriješimo, dobijemo rezultat 20/1. I evo ga, čarobnog omjera. 20 naprema, zaokružit ću ga ovako, da nam ostane u centru pažnje, 20:1. 20:1 naravno je 20. I ako sada idemo riješiti našu jednadžbu, dakle 20, očito, možemo sad praviti važni, da znamo na pamet izračunati koliko je logaritam od 20, on iz ovog ovdje odnosa očito mora iznositi 1,3, jer 1,3 plus 6,1 dati će fiziološki pH od 7,4. Dakle, ono što iz ove jednostavne računice možemo zaključiti da će pH tjelesnih tekućina uvijek biti 7,4 ili tako dugo biti 7,4, dok će omjer baza i kiselina biti 20:1. Dakle, uočite da pri tome uopće nisu bitne apsolutne vrijednosti baza i kiselina. One mogu biti sasvim drukčije, ali tako dugo dok je njihov omjer 20:1, vrijedit će ova računica ovdje, vrijedit će da je pH fiziološki na 7,4. Naši homeostatski mehanizmi, što oni onda zapravo rade? Oni održavaju nepromijenjenom izvanstaničnu koncentraciju vodikovih iona tako što prilagođavaju koncentracije baza i kiselina tako da one uvijek budu približno 20:1, jer taj omjer osigurati će normalni pH. Da malo možda bolje to ilustriramo, ajmo zamisliti jedan primjer. Nećemo u neke velike detalje ulaziti, ali ajmo zamisliti jedan primjer da se, ajmo reći, zbog neke plućne bolesti, pluća ne mogu primjereno izdahnuti svu proizvedenu količinu ugljikovog dioksida u tijelu i dolazi do porasta. Zbog toga će doći do porasta koncentracije ugljikovog dioksida u tijelu. Ajmo opet zbog računice da možemo na pamet računati reći da je to dvostruko se poveća. Dakle, kakav će nam sada odnos biti? 1,2 puta 2 je 2,4. A u brojniku je još uvijek ostalo, tu se još ništa nije dogodilo, ostalo 24. Dakle, ako imamo omjer 24/2,4, opet možemo se praviti važni, da znamo izračunati na pamet, to je omjer koji? To je omjer 10:1. 10:1 je 10. Logaritam iz 10, opet znamo svi na pamet, je 1. 1 plus 6,1 iznosi 7,1. Znači, što se dogodilo kada pluća nisu mogla izdahnuti metabolizmom proizvedenu količinu ugljikovog dioksida?
povećala se koncentracija ugljikovog dioksida, to je za posljedicu imalo smanjivanje omjera, a smanjivanje omjera dovelo je do toga da se pH od 7,4 srozao na 7,3. Na koji način naši homeostatski mehanizmi održavaju nepromijenjen pH izvanstanične tekućine, kao na primjer u ovoj situaciji? Ako se u ovoj situaciji radi o plućnoj bolesti koja je neizlječiva ili koja treba dulje vremena da se izliječi, pa će kroz dulji neki period koncentracija ugljikovog dioksida biti povišena, znači tu nećemo moći intervenirati brzo. Jedina mogućnost neke intervencije da se pH od 7,1, što je već vrlo jedna teška acidoza, vrati prema fizioloških 7,4, jeste zapravo intervencija u području brojnika, u području hidrogen karbonata, odnosno ovih 24 milimola. U kom smislu intervencija? Dakle, naši organski sustavi mogli bi djelovati tako da povise koncentraciju hidrogen karbonata. Teorijski gledano, ako se sada na neki način, o kojem ćemo pričati kasnije, u našim nekim kasnim nastavnim jedinicama, koncentracija hidrogen karbonata udvostruči, dakle ide puta 2, kakav ćemo sad novi omjer imati? Imat ćemo 2 puta 24, znači 48, kroz ovih bolesnih plućnih 2,4. Koliki je taj omjer? Dolazimo opet do omjera 20:1. Dakle, evo nas ovdje, čarobnih 20:1. Šta će tih čarobnih 20:1 dati? Logaritam iz 21,3 i pH će se vratiti prema 7,4. Dakle, intervencija u bazu vratit će natrag pH tjelesnih tekućina prema 7,4. Eto, vjerujem da sam kroz ovu kratku prezentaciju vam uspjela prikazati bit onih čarobnih 20:1 i da ćete iz ove lekcije ponijeti sa sobom i zapamtiti da u regulaciji nepromijenjene koncentracije vodikovih iona u izvanstaničnoj tekućini zapravo ključnu ulogu igra omjer baza i kiselina, pri čemu apsolutne vrijednosti zapravo nisu važne, a da naši homeostatski mehanizmi imaju ulogu da prilagođavanjem koncentracija baze i kiseline održavaju omjer baza i kiselina na ovih čarobnih 20:1, jer uvijek u tom slučaju će pH biti na optimalnih 7,4.